I to još na ljetnoj pozornici. Dobro jutro. Evo, i ovoga jutra smo došli do Opatije bez imalo problema. Mrak je bio da veći nije mogao biti, kao da se vozimo usred noći, ali zato, eto, Kvarnerska dama izgledala prekrasno odjeveno ovo blagdansko ruho. Polako se dan, i znate da to obično kod nas u ovom dijelu Hrvatske nekako zadnji dobijemo ono svjetlo, ali nije nikakav problem. Ipak se ove tu smrekice iza mene itekako dobro vide. Ovdje smo na ljetnoj pozornici iz vrlo jednog simpatičnog humanitarnog i edukativnog projekta. Za njega možemo zahvaliti javnoj ustanovi Priroda. Marko je sa nama ovoga jutra. Dobro jutro. Dobro jutro svima. Humanitarno, edukativno, pa ne može bolje biti. Da, evo, za ove predblagdanske dane, humanitarna i edukativna akcija ovdje na ljetnoj pozornici. Radi se u stvari o prodaji smreka. Ove godine, već tradicionalno u stvari, petu godinu za redom, organiziramo humanitarnu edukativnu akciju u suradnji sa Primorsko-goranskom županijom, Hrvatskim šumama, Upravom šuma Delnica i Buzet i Hrvatskim šumarskim društvom te Festivalom Opatija. I ove godine prodajemo smrekice, sav prihod ide socijalnoj samoposluzi Liburnije, Crvenog križa Opatije, tako da evo jedna humanitarna nota. A ujedno i želimo osvijestiti našu javnost i ukazati na problem zarastanja prirodnih staništa, odnosno tih prirodnih travnjaka koji se gube svoju biološku raznolikost obzirom da zarastaju ove smrekice. Pa evo, svaki kupac dobit će jedan prigodnu zahvalnicu gdje smo ukazali na taj problem, pa evo, nadamo se da će ljudi nešto i naučiti. Hvala lijepo, Marko. Prodaje počinje u 11 sati ovdje na ljetnoj pozornici u Opatiji. Cijena svake smrekice, pa evo ove u loncima zasađene ili ove velike, ima ih od metar pa čak do 5 metara visine, sve su po 100 kuna. Eto, kupite smrekice, budite i humani, a nešto i naučite. I još jedna vrlo simpatična i lijepa vijest stiže nam preko granice, vjerovali ili ne. Grad Romeo i Julije u ovo božićno doba zaista prekrasno izgleda iz još jednog razloga. Naime, okupljaju se tamo na tradicionalnoj izložbi jasličari iz cijelog svijeta. Svoje jaslice, i to dvoje jaslica, izlaže i gospođa Margareta Krstić iz Rijeke. A ove godine, to je njeno 11. izlaganje na toj izložbi, a ove godine njezine su jaslice inspirirane hrvatskom tradicijom. Eto, toliko za ovo prvo javljanje s ljetne pozornice. Dobro vam jutro još jednom. Kaže jedna stara narodna, 100 sela, 100 običaja. A tko će bolje znati goranske običaje, odnosno lokvarske običaje, nego gospođa Mirjana, čuvarica lokvarskih starina. Dobro jutro vam želim. Dobro jutro svima vama. Evo, mi smo došli ovdje kod vas u vaš dom jer smo saznali kako upravo ovdje u Lokvama se priprema jedan specifičan kruh upravo sada za Božić i ove blagdane koji su ispred nas. Koliko specifičan možda po okusu, toliko i zanimljiv po imenu, župnik. Što radimo? Mi danas radimo župnik sa malim početnim slovom Ž, jer imamo mi i župnika s velikim početnim slovom Ž. Uglavnom, ja ću napraviti tako kako je meni ostalo od mojih starih. Uh-huh. A kako je moji su radili, kako je njima ostalo od njihovih starih, tako da vjerujem da smo zašli možda i u kraj 19. stoljeća. U Lokvama je to tako. Možda u nekim drugim obiteljima je drukčije i neću, priznajem svakome ko je u obitelji nešto sačuvao da je to tako. Žup, ovo je gotov, mi ćemo sada naravno krenuti. Moraš Ivana to naučiti raditi. Dobro, naučit ću. Primit ćemo te u lokvarsko matično stadu. Sada rastrgaj kvasac. Može. Ja ću dodat cukra. Uh-huh. Dobro. Imate i vi cukra? Naravno. Dobro. Di ću ja napraviti župnik kad ne mogu ni kvasac otvoriti? Ne mora se ni ženiti još. Znači, stavljamo, naravno, rekli smo brašno, stavljamo cukra. Evo. I na suho sve to lijepo promiješa, Ivana. Demi kuhanjicu, promiješaj na suho. Uh-huh. Sad ću ja to zaliti mlakim mlijekom, uh-huh, da to sve brže i lijepo ide. I samo miješaj. Evo, ja ću miješati, a vi nam za to vrijeme recite kako je nastao ovaj koji ste vi već napravili prije nego što smo mi došli. Znači, osim ovoga brašna, šećera i kvasca, što još ide u župnik? Ja sam stavila maslaca i vrhnje. Moja mama je stavljala domaći putar i domaću vrhnju. Sad imamo ono što imamo.
i jaja. Ne stavljam bjelanjke, nego stavljam žutanjke, a od bjelanjaka posle napravim pusele. Evo ih važno tu. Važno je, tako je. I jako su, vjerujte mi da su za jest. Da. I ovaj župnik koji je na stolu je za jest, on mora izgledati otprilike ovako kao što moj izgleda, mora biti okrugao. Dobro. Okolo se nalazi pletenica koja svojim oblikom treba podsjećati na krunu Isusovu, a unutar toga se nalaze nekakvi likovi, mi to zovemo polokvarske mužake, svakako u sredini mora biti Isus. Ako niste prepoznali, to bi trebao biti Isus. Vidim da su i grožice unutra. Da, to je slatko tijesto s grožicama, znači obilje tih žutanjaka, jako se puno klofa. I sad možeš ti to, Ivana, pustiti, neka to na toplom još može. Se diže. Onda će svako toliko preklofat da bude zračan. Znači da bi ovaj župnik nastao, ipak treba vremena, nije dovoljno samo naše uključenje. Ali ono što svakako još stignemo, osim što mi njega trebamo pojesti, što vjerujem nikome neće biti teško, zapravo još jedna uloga, znači prije nego što ga serviramo na stolu, još nešto moramo učiniti. On se nosi i stoji pod Božićem dok se ne obavi blagoslov kuća, pa ga ti odnesi pod ovaj naš bor. Neka tako stoji dok dođe župnik sa velikim Ž i blagoslovi kuće. Župnik sa velikim Ž, a mi do tada stavljamo ovoga župnika sa malim Ž. Evo ovdje ispod drvca. I ono što možemo napraviti, evo, s vaše strane, poželiti svim našim dragim gledateljima sve najbolje za predstojeće blagdane. Blagdane za Božić, a ja ću zaželjeti svima srećno novo leto, tiho, mernu, bogoto, rugoto, pernoto, kosmoto, siga punu, samo greha molo i da se konačno konstituira ta vlada. Ja jedino što sam razumjela, sretna nova godina. Eto, toliko za sada iz Lokava, a mi idemo završiti onaj na župnik. Klofat. Klofat.